Carlos, večeras specijal. Lipa je zvizda Danica. I ovog puta Slaven i Pero bacili su publiku u trans, pa je muzika unatoč lošem osvjetljenju dobila visoku ocjenu od nas. Muškarci, 2 od 4 nune našli su se čole tole zadovoljni izborom. Janez je nadgledao situaciju i povjerio mi se da nije bilo incidenata, mada je nahrlilo svijeta i svih dijelova najljepšeg namotoka na svitu u srcu odmah do matere Torcide i Ajduka. Napustivši glavni trg uputili smo se u Perice izvidjeti situaciju. Strahovita kužva dočekaše nas već na početku. Rulja je uživala u najvećim hitovima Hrvatske i dijaspore. Juruna vladala je klapsko raspoloženje i to među pravim muškarčinama, nerežiškim brojima, kako li se to već naziv u narodu uvriježio. Ovdje bi valjalo zasigurno potražiti i ženika. Za one modernije peglalo se na šanku do i ondje se okupio zavidan broj svjetina. Na posljedku pravi su nam maškarci izbjegli, ali ostali su nam oni uvijek dostupni, one svješteni. Što zbog tradicionalnog oduševljenja ovom fjerom, što zbog naroda, fjeri dajemo ocjenu 4, samo zato što je izmakao ili smo ga propustile ajdučki dio za bakljadom.